Postoji trenutak u povijesti kada genijalnost i ludilo postanu jedno, kada znanost dotakne granicu zabranjenog. A nitko to nije znao bolje od Nikole Tesle. Njegov život bio je isprepleten svjetlom i tamom, znanošću i tajnama, a mnogi tvrde, i silama koje čovjek nikada nije trebao razumjeti. Tesla je sanjao o svijetu u kojem energija slobodno teče, gdje nema kablova, računa ni granica. Ali, upravo ta vizija bila je ono čega su se moćnici najviše bojali. Zamislite samo besplatna energija za sve. To bi promijenilo sve što znamo. Kroz svoje nevjerojatne pokuse s visokim naponom i elektromagnetskim valovima, Tesla je govorio o mogućnosti bežičnog prijenosa energije, ali i o nečem što je nazvao oružjem budućnosti. Bio je to zrak smrti, zastrašujući uređaj za koji je tvrdio da bi mogao uništiti čitavu vojsku na udaljenosti od 100 kilometara. Je li to bio samo blef ili stvarna prijetnja? U srpnju 1934. godine novine su eksplodirale s naslovom Tesla izumio zraku smrti. Gotovo odmah nakon toga Tesla je nestao iz javnosti. Od tada pa sve do njegove smrti 1943. godine gotovo nitko nije znao na čemu točno radi. Njegovi eksperimenti postali su predmet glasina, a njegova laboratorija pravo mjesto legendi. Neki vjeruju da je Tesla u tajnosti pokušavao otvoriti put prema neograničenoj, besplatnoj energiji, izvoru koji bi preobrazio svijet. Drugi, pak, tvrde da je stvorio nešto što nadilazi naš razum, tehnologiju koja može manipulirati prostorom, pa čak i vremenom. Najpoznatiji od tih navodnih pokusa dogodio se u Colorado Springsu. Tesla je tamo izgradio ogromnu zavojnicu koja je ispuštala munje duge više od 30 metara. Zamislite taj prizor. Stanovnici grada svjedočili su da su žarulje svijetlile same od sebe u kućama kilometrima daleko, iako nisu bile spojene ni na kakav izvor napona. No, ono što se dogodilo nakon toga nikada nije službeno dokumentirano. Postoje svjedočanstva da je tijekom jednog eksperimenta došlo do iznenadne, snažne eksplozije energije, nakon koje Tesla navodno nije progovorio nekoliko dana. Neki tvrde da je tada otvorio nešto što ni sam nije razumio. Prolaz između naše stvarnosti i nepoznatog. Njegovi kasniji zapisi spominju vibracije, rezonanciju i misterioznu frekvenciju Zemlje. Ideje koje i danas intrigiraju znanstvenike i teoretičare zavjere. Ali ono što je najviše zabrinjavajuće jest pitanje zašto su svi njegovi kasniji radovi nestali odmah nakon njegove smrti. FBI je zaplijenio više od 80 kutija s njegovim dokumentima, ali javnosti je prikazan samo mali, pročišćeni dio. Što je bilo u ostalima? Jesu li skrivali nacrte za oružje koje bi moglo promijeniti tijek ratovanja ili tehnologiju koja bi srušila energetske monopole svijeta? Što se to skriva pod oznakom Top Secret? Možda nikada nećemo saznati potpunu istinu. Ali ono što znamo jest da je Nikola Tesla znao nešto što drugi nisu. Nešto toliko moćno da se i danas, desetljećima nakon njegove smrti, čuva u tajnosti. Zabranjeni eksperimenti Nikole Tesle nisu samo mit. Oni su snažan podsjetnik da genijalnost često hoda po samom rubu opasnosti i da možda postoje granice koje čovječanstvo, čak i danas, još uvijek nije spremno prijeći. Što vi mislite? Je li Tesla bio samo sanjar ispred svog vremena ili je zaista otkrio tajne koje su previše opasne za naš svijet? Pišite nam u komentarima. Hvala vam što ste gledali, ne zaboravite se pretplatiti i pritisnuti zvonce kako ne biste propustili naše sljedeće istraživanje. Vidimo se uskoro.